Još jednom lijepi pozdrav iz studija naše Zabivake, poštovani gledatelji, još jednom dobrodošli na naše nogometno druženje ili nastavak našeg nogometnog druženja. Nakon još jedne pobjede Hrvatske na ovom svjetskom prvenstvu, naši nastavljaju sa tim 100%-nim učinkom, 3 pobjede, 9 osvojenih bodova i apsolutno zasluženo osvojeno prvo mjesto u našoj skupini D. I Hrvatska će tako 1. srpnja, znači u nedjelju, u Nižnji Novgorodu u 1/8 finala igrati protiv Danske. Biće to sigurno uzbudljivih nekoliko dana uoči te utakmice. Imat ćemo dovoljno vremena za sve proanalizirati kao što i sada imamo vremena lijepo sve odraditi što se tiče ove utakmice i cjelokupnog ovog dana svjetskog nogometnog prvenstva. Apsolutno puni u ovom trenutku najjači mogući sastav nam je u studiju. Robert Prosinečki, Joško Eličić, Anton Samovojska i jasno Mateo Beusan. Dobrodošli još jednom. Idemo redom. Robi, pobjeda je tu. Nismo onako oduševljeni kao nakon Argentine, ali bodovi se pišu i pamte. Pa dobro, pobjeda je najvažnija. Sigurno da nije bilo kao protiv ni Nigerije, nije bilo ni kao protiv, pogotovo ne protiv Argentine. Puno novih igrača, puno igrača koji nisu igrali zajedno, tako da je tu falo dosta toga, čak u jednom trenutku Islanđani su nas stvarno pritisli jer nismo mogli iznijeti loptu, nismo mogli zadržati. Ali sve u svemu moramo biti zadovoljni jel, sa jednom ekipom koja nije nikad igrala zajedno, ipak smo pobedili jedan dobar Island koji pravio nam probleme sa centaršutima, sa skokovim, sa autima, tudi su i najjači. Tako je, mi nismo mogli doći do jednog trenutku da izađemo kroz pas, da dođemo na te kontre, polukontre, što smo i mi pričali prije utakmice. Sve u svemu, ovaj Kale je izvanredan, moramo i njega pohvaliti, znači dobili smo još jednog golmana. Tako da sa ovom kao rezervnom ekipom ipak smo pobijedili, to je najvažnije. Znači, atmosfera je dalje odlična i odmorili igrače ove glavne, ove koji su imali žute kartone i tako, sad čekamo od prvog. Da, taj izmijenjeni sastav, Joško, što se promjena i ulazaka u drugom poluvremenu tiče, tu možda sve nije bilo po planu, ali bilo je nešto i ozljeda i nešto što se moralo odraditi, no na kraju će se pamtiti. 2-1, još jedna pobjeda i... Pa prije svega sve čestitke našim dečkima, našem stožeru, našem izborniku, što su napravili još jedan korak prema onom našem cilju. Dakle, dečki su se potrošili maksimalno, energetski su dali sve u ovom trenutku što imaju. Reći ću da je Zlatko Dalić opet jako pametno mijenjao. Imao je plan da Luka igra sat vremena, da uđe Bradarić, ali jako dobro detektirao Jedvajevu indisponiranost i činjenicu da je u tom trenutku i Island krenuo sa 2 visoka napadača, ubacio 3. stopera, odnosno ubacio raketu koju je ono kratkom vremenu pokazao u kakvoj je formi, odnosno i u tako malo vremena napravio razliku. Dakle, patili se jesmo, ali to je odlika zajedništva i duha kojeg imamo. Još jednom sve čestitke. Antone, kako ste vi vidjeli? Hrvatska ostvarila sve najbitnije ciljeve. Pobjedili smo, imamo 100%-ni učinak. Je li se netko ozlijedio? Nije. Jesmo li sačuvali sve igrače sa ovim jednim žutim kartonom? Jesmo. Znači, sve je pripremljeno za 1/8 finala. To je ono što je apsolutno najbitnije bilo u ovoj utakmici. Naravno, moglo bi se sad to žestoko secirati, ali zašto secirati uopće ovom prigodom? Možemo kazati samo jedan opći zaključak. Nismo igrali dobro. Nismo igrali dobro. Island nas je, realno nas je Island nadigrao. Sa tom svojom siromašnom igrom nas je nadigrao. U onom sve što nismo trebali dozvoliti Islandu, mi smo dozvolili. Dozvolili smo da nas duboko stisne u kazneni prostor, dozvolili su im igru iz prekida, što smo znali da je najjači. I dugo nas je čuvao Kalinić, koji je bio stvarno briljantan, i čuvala nas je sreća. Ali iz svega toga smo izišli, tako da smo na kraju mogli tu utakmicu dobiti sa jedno 2-3 razlike. Ovo na kraju. Da. I dogodili se neke dobre stvari. Dogodio se vrlo dobar Badelj, dogodilo se to da je Perišić napokon zavio taj pogodak, što je vrlo bitno, zato jer u prve dvije utakmice nije bio, ne može se reći da je bio loš ili da je bio nekakvi ispod razine, ali nije to bio onaj Perišić kakvog čekamo, kakav je bio prije 2 godine u Francuskoj, prije 4 godine u Brazilu. To su dobre stvari. Mateo, sudačka sfera? Pa mislim da se poslije utakmice neće ništa pričati o sudcu. Ni mi, ni Slanđani, izvadili smo 2 detalja, to ćemo kasnije vidjeti, ali mislim da je sve u svemu korektno.
možda malo iritira njegov stil suđenja. Dobro, to smo već utvrdili. O tome ne možemo čak ništa ni ispraviti. Kakav je, što bi se reklo. Dobro, jurimo mi natrag u Rostov jer stigle su nam već prve reakcije nakon utakmice. Nismo zaneseni, svjesni smo svoje snage, rekli ste uoči susreta, to se još jednom i pokazalo. Jesmo, da, ko što sam rekao prije, ne. Sad ćemo pričati o tome ko je počeo prvo, ko je počeo drugo, ali čini se da imamo 22 igrača na koje stvarno trebamo biti ponosni i u principu da bilo kojeg da staviš u vatru, da će on pokazati da vrijedi i da je zasluženo tu ko što smo danas svi pokazali. Okrunili ste vaš 39. nastup u reprezentaciji drugim pogotkom. Niko sretniji od mene. Najbitnije je da smo nastavili niz pobjeda i da u dobrom ozračju i dobroj atmosferi, jer su pobjede te koje nose atmosferu. Ne bi bilo isto da je završilo 1-1. Idemo u drugi krug. Hvala i sretno. Hvala. Eto, bio je to strijelac našeg prvog pogotka i stvarno Joško nam je drago zbog njega. Na određen način ostao u čekaonici, znamo cijelu priču, ali bio vrlo, vrlo pozitivan u svim situacijama i danas jako dobro odradio svoj posao. Gol je asistencija, dobri duh naše ekipe, veliki gospodin na terenu, izvan terena. Ali ono što želim podvući, bez obzira što mi nismo pružili dojmljivu partiju, tu je bilo 9 novih igrača koji nikad nisu, vjerojatno neće igrati zajedno. S druge strane, nemojmo podcjenjivati Island. Mi smo im dozvolili. A ko im to nije dozvolio, duge lopte ili ubacivanje iz auta na 70 metara? Kako se braniti od toga? Da. Šta, da ne izvode aut? Dakle, moramo biti svjesni, naravno, da je bilo puno stvari gdje smo se patili. Međutim, igrali smo protiv jednog Islanda, imali smo iskustvo igranja s njim. Vrlo je teško, mentalno vrlo stabilno, ne odustaje od svoje ideje, stalno pritišću. Pa vidjeli smo to i, recimo, uzmo samo primjer Irana jučer. Te momčadi koje moraju ići na sve ili ništa su vrlo, vrlo opasne i to stvarno. Tako. Još samo Uruguay, ako se ne varam, i moguće Belgija i Engleska, ili tako? A naš je dojam neusporedivo kvalitetniji od Uruguaya, recimo. Apsolutno. Još malo reakcija nakon utakmice. Mateo Kovačić s nama. Lijepo vidjeti na kraju ove skupine Hrvatsku s maksimalnim učinkom na putu prema tome toj osmini finala, iako je danas bilo sve samo nelagana zadaća. Da, bilo je baš teško. Protiv Islanda je uvijek teško, to smo već vidjeli dosta puta. Danas opet bilo je dosta sparno, ali na kraju idemo zadovoljni s pobjedom. 9 bodova je jako bitno za nas. Koliko činjenica kako nismo morali loviti pobjedu zapravo olakšala pristup ovoj utakmici i sami susret? Olakšala je sigurno, ali mi smo znali da moramo 100%, jer svako ko voli ovaj sport voli pobjeđivati. Mi smo rekli da idemo 100%, to smo i napravili, borili smo se, igrali su igrači koji su malo manje igrali. Kao sam rekao, bilo je dosta teško, ali na kraju po meni jedna pobjeda zaslužena naša i 9 bodova, to je onaj cilj naš bio. Pogled prema 1. srpnju, prema Nižnju. Pa dobro, sad se prvo dobro odmoriti jer umorni smo, tri dosta teške utakmice, treba se dobro odmoriti, rekuperirati. Onda nas čeka Danska, jako teška utakmica, ali vidjeli smo da smo dobri, kvalitetni i da možemo puno toga. Hvala i sretno na tom putu. Hvala vam. Eto, bio je to Mateo Kovačić. Robi, nešto smo najavljivali Matea, tražili nešto od njega, kako smo ga danas vidjeli na terenu? Pa dobro, ja mislim da Mateo može puno bolje. Samim tim što je to sigurno jedan naš igrač koji je sa puno talenta, brzina, jedan igrač koji zna igrati, ja mislim samo malo treba još malo hrabrosti više i dobit ćemo i Matea sigurno u Kovačića za dalje. Svima nam je zapravo tamo bilo žao na jedna situacija kad je bio na vrhu 16-terca što nije išao odmah šut. To je jedino zapravo što još tražimo od njega, samo još malo da se oslobodi. Da, to govorimo već godinama. Ovaj gospodin je u tom segmentu bio nevjerojatan. Daj meni loptu, ja ću. Dakle, Mateo mora biti svjestan koji on potencijal nosi u sebi. To je nevjerojatno da mi stalno čekamo. Ima takve mogućnosti, samo fali kontinuitet, hrabro, samopouzdanje da ode do kraja. Ali danas, s te strane bi rekao, vrlo primjetan u igri, tako je, najviše dodira, 95% točnih dodavanja. Ja bih volio da su malo riskantnija u zadnjoj trećini, da se uđe na udarac. Ne znamo kakav je bio plan igre. Ajde. Sve u redu, ali ja govorim ono što Mateo može. On je od svih današnjih veznih igrača bio najsvježiji, najživlji. Vidjeli smo kako se brzo odvoji, kako precizno dodaje. Dakle, još taj segment igre, pogotovo Luka, neće biti još puno kod nas, jel? Tako da u tom segmentu on mora se nametnuti. Dobro, svakako.